Predsjednici Osječke i Zagrebačke HVIDRA zatražili su od Vrhovnog suda da sve pritvorene u slučajevima Garaža i Selotejp odmah puste iz zatvora te im se omogući obrana sa slobode. Tražimo i od Ustavnog suda da zaštiti njihova Ustavom Republike Hrvatske zajamčena prava i naloži trenutno puštanje iz pritvora jer su prava optuženih hrvatskih branitelja dugotrajnom pritvor nedvojbeno prekršena. Vraćanje postupka protiv Branimira Glavaša i ostalih na početak ocjenjuju nepovoljnim. Ističu kako obitelji optuženih više nisu u stanju financirati skupu obranu. Izjave čelnika nevladinih udruga Vesne Teršelić, Zorana Pusića i Katarine Kruhonje kako je vraćanje sudskog postupka protiv Glavaša na početak zapravo opstrukcija pravde osuđuju. Evo, oni kažu da je ovo njihov rad za ljudska prava. Pa zar ne trebaju takve udruge se boriti da ovi ljudi ne budu ovako ugroženi već 2 godine i ko zna koliko će još biti u zatvoru. Toga su pozvali sud da radi svoj posao, a ne da se na njega vrši pritisak.